U Dubrovniku potvrđena dva nova slučaja zaraze koronavirusom. Nacionalni stožer civilne zaštite ukinuo propusnice unutar županija. Radovi u ulici kardinala Stepinca pri samom kraju. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na početku vijesti Libertas televizije. Iz stožera civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije objavljeno je kako su dva nova slučaja zaraze koronavirusa u posljednja 24 sata. Tako se brojka oboljelih u županiji popela na 112. Jedna od zaraženih osoba je medicinska sestra u općoj bolnici Dubrovnik, koja je posljednji put na poslu bila 19. travnja, a epidemiološka obrada je u tijeku. Izliječene su dvije osobe s područja Kulenorinske, te ih je ukupno 54. Od početka pandemije na analizu u Zagreb je poslano 1730 uzoraka, a jučer ih je poslano 26. Ukupno je 376 građana u samoizolaciji, a u posljednja 24 sata nisu utvrđeni slučajevi kršenja samoizolacije. Od početka pandemije utvrđeno je ukupno 24 slučaja kršenja. Stožer civilne zaštite županije zaprimio je veću količinu zaštitne opreme, te ju je podijelio ustanovama pružateljima usluga u sustavu socijalne skrbi. Ravnatelj Dubrovačke opće bolnice dr. Mario Bekić komentirao je kakva je situacija u bolnici te kada će i kako pacijenti dolaziti na pregled kada mjere popuste. Posjete u općoj bolnici Dubrovnik zbog gripe zabranjene su još od veljače, dok je pojavom koronavirusa u Republici Hrvatskoj obustavljen odlazak na neke od specijalističkih pregleda, ali popuštanje mjera zaštite od koronavirusa obuhvaćen je i rad javnog i privatnog zdravstvenog sustava u punom opsegu. Od ponedjeljka očekujemo i mi popuštanje tih mjera, dakle, međutim će se i dalje morati ljudi pridržavati i nošenja maski i određene discipline pri čekanju u redu za ulazak na pregled, odnosno dogovorenu pretragu. Korištenje medicinske zaštitne opreme te dezinfekcija svakodnevica su zdravstvenog osoblja, a toga se moraju pridržavati i pacijenti. I jasno, nošenje maski i alkoholna dezinfekcija ruku je nešto što, na što smo mi djelatnici bolnice skoro navikli, međutim to će se tražiti i od pacijenata. Takve mjere svakako su preporučene i izvan zdravstvenih ustanova. Za sve povoljniju epidemiološku sliku zaslužni su svi koji su se pridržavali zadanih mjera nacionalnog i županijskog stožera. Bekić napominje kako ih se i dalje potrebno pridržavati. Zaista evo koristim priliku da skrenem pozornost, da apeliram na naše sugrađane, a i pacijente, da se moraju pridržavati ovih mjera jer su oni zaista dale dobre rezultate s jedne strane, a s druge strane nešto čime se zapravo štiti njihovo zdravlje. Razgovor s ravnateljem Marijom Bekićem o stanju u općoj bolnici Dubrovnik u vrijeme pandemije te kako će sve izgledati kad mjere u zdravstvenim ustanovama popuste donosimo u Vijestima Plus u 18 sati. Hrvatski zavod za javno zdravstvo obavijestio je kako pomorci u Dubrovniku ne mogu biti testirani na COVID-19 i to zbog podkapacitiranosti Županijskog zavoda za javno zdravstvo. Hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu Tonino Picula uputio je dopis ministru zdravstva Viliju Berošu vezano uz testiranje pomoraca na koronavirus prije samog ukrcaja na brod. Odgovoreno je kako je iskazana problematika prepoznata od strane resornih ministarstava. Od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo zatraženo je da se utvrdi mogućnost testiranja od strane nadležnih županijskih zavoda. No dubrovački pomorci testiranje neće moći odraditi u Dubrovniku, tako stoji u službenom izvješću. Pomorci su specifična skupina radnika koja je inače suočena s brojnim zahtjevima za provedbu raznih testiranja kao preduvjeta za rad i zaposlenje, za razliku od mnogih drugih zanimanja gdje to nije slučaj. Temeljem kontakata sa zavodima za javno zdravstvo u Rijeci, Zadru, Splitu i Dubrovniku, izvješćujemo vas da su svi zavodi kapacitirani u dovoljnoj mjeri da mogu preuzeti i provoditi testiranje pomoraca na SARS-CoV-2, izuzev trenutno zavoda u Dubrovniku koji u ovom času podkapacitiran za taj zahtjev. O dinamici rada i provedbe testiranja pomoraca na SARS-CoV-2 smatramo da se zavodi trebaju sami organizirati na način da odrede mjesta uzimanja briseva i lokacije za provedbu testiranja, pri čemu testiranje za potrebe provedbe epidemioloških nadzora uvijek imaju prioritet. Poslali smo upit ravnatelju Županijskog zavoda za javno zdravstvo Matu Lakiću iz kojeg se razloga dubrovački pomorci ne mogu testirati te kada će to biti moguće.
Zavod za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije za sada neće vršiti komercijalno testiranje pomoraca i drugih osoba na COVID-19 infekciju. Bitan aspekt u svemu je broj dostupnih briseva kojih zavod trenutno ima dovoljno, no s obzirom da je njihova nabava na tržištu trenutno otežana, ne smijemo se dovesti u situaciju da nam ih ponestane zbog komercijalnih testiranja. Isto tako, u odnosu na neke druge zavode u Hrvatskoj koji trenutno rade takva testiranja, mi u Dubrovniku nemamo mogućnost analize uzetih briseva. Ako se okolnosti promijene, svakako ćemo razmotriti i komercijalna testiranja. Na pitanje trebaju li pomorci ići na testiranje u Split, dobili smo odgovor da se obratimo zavodima koji testiraju. Po svemu sudeći, ukoliko kompanije budu tražile testiranje, dubrovački pomorci morat će tražiti propusnicu. Popuštanje mjera donijelo je i slobodno kretanje unutar županije bez potreba za propusnicama. Odluka je to koja će mnoge razveseliti. U prvoj fazi popuštanja mjera Stožer civilne zaštite donio je odluku o ukidanju nužne mjere zabrane napuštanja mjesta prebivališta i stalnog boravka na području cijele Dubrovačko-neretvanske županije. Cijela županija ponovno je proglašena jednom zonom. To znači da svi građani koji imaju prebivalište na području naše županije mogu nesmetano putovati po našem teritoriju, što uključuje i otoke i poluotok Pelješac, ali ono što treba istaknuti da svi oni koji žele, dakle, putovati u druge dijelove Hrvatske, u druge županije, i dalje moraju ishodovati e-propusnicu od nadležnog stožera jedinice lokalne samouprave, ali isto tako i svi oni koji nemaju prebivalište na našem području moraju, a žele ići na naše otoke i poluotok Pelješac, i dalje moraju ishodovati e-propusnicu od nadležnog stožera jedinice lokalne samouprave. Ova promjena mnogima će olakšati svakodnevni život, te su mnogi stanovnici županije ovu odluku pozdravili. To mi se čini super. I mislim da nije rano, kad je već krenulo sve ovo kako je krenulo, da nije na otocima. Oni su već sami po via facti u izolaciji. Pa što će doći još dvojica, trojica tamo na otok, proći, doći, vratiti se, to ne vjerujem da je neka posebna opasnost. Ima dosta ljudi da će im biti lakše. Neće. Znam, imam prijatelja, on ima u dolima roditelje, pa što će? Mora i nešto odnijeti, jer će ljudi... Ja sam ustao u Novoj Mokošci. Važno je da su autobusi proradili. A kad će ovo završiti? To je o tom potom. Znate nekoga da će mu sad biti lakše kada je cijela županija otvorena? Pa čujte, trebalo bi da bude lakše svakome. A ako je ovom došlo i mora se čovjek čuvati svega i svačega. U slučaju novog vala zaraze i stožera civilne zaštite spremni su ponovno uspostaviti ove mjere, no za sada je kretanje unutar županije slobodno. Upravno vijeće dječjih vrtića Dubrovnik odlučilo je produljiti mandat ravnateljici Boji Milan Mustač, koja je na toj funkciji još od 1996. Dječji vrtići Dubrovnik odlukom gradskog vijeća iz lipnja prošle godine podijeljeni su na dvije ustanove. Dječji vrtić Pčelica sa sjedištem u Mokošici, gdje je privremenom ravnateljicom imenovana Dijana Brkić, i dječji vrtići Dubrovnik s privremenom ravnateljicom Bojom Mila Mustač. S obzirom da Mila Mustač po zakonu nije mogla biti vršiteljica dužnosti ravnateljice dulje od godine dana, upravno vijeće raspisalo je novi natječaj. Na sastanku u petak otvorene su sve prijave. Prijavili se 5 kandidata. U 11 sati 30 minuta u petak smo otvorili sve prijave. Ustanovili smo da u biti svi kandidati zadovoljavaju uvjete natječaja, te upravno vijeće je donijelo odluku da će u ponedjeljak, ovaj sada, znači prije 2 dana, razgovarati sa svakim od kandidata. Po završetku razgovora s kandidatima, članovi vijeća jednoglasno su potporu dali dosadašnjoj ravnateljici. Smatrali smo da gospođa Boja Mila Mustač ima veliko iskustvo u vođenju vrtića, te smo naravno sukladno ovoj sad situaciji u kojoj se nalazimo, pogotovo krizi uzrokovanoj COVID-19 infekcijom, smatrali da je najbolje za vrtiće da ga nastavi voditi gospođa Boja Mila Mustač. Mandat ravnateljice dječjih vrtića Dubrovnik traje 4 godine, no izgleda kako ga Mila Mustač neće odraditi do kraja. Natječaj je bio za 4 godine, međutim, gospođa Boja Mila Mustač ide do godine u mirovinu, te za očekivati da će njezin mandat biti kraći, tako da po našim informacijama to je bilo krajem sljedeće, dakle 2021. godine. A na mjestu ravnateljice dječjih vrtića Dubrovnik Boja Mila Mustač već je 24 godine, tako bi na to mjesto u 2021. moglo sjesti novo lice.
Ja mislim da će se ponovo raditi natječaj, vidit ćemo ko će se na taj natječaj prijaviti, ali dočekivati naravno da će biti kandidata, jer smo na ovom natječaju imali 5 kandidata, od kojih su 4 zaposlenici dječjeg vrtića Dubrovnika. Iz upravnog vijeća nadaju se kako će na to mjesto doći upravo netko iz dubrovačkih vrtića, jer oni koji tamo rade najbolje znaju kako funkcioniraju. U cijelosti su završeni radovi na energetskoj obnovi osnovne škole Ivana Gundulića. Radi se o investiciji koja je dijelom sufinancirana iz sredstava Europske unije, ali i drugih vanjsko-proračunskih izvora. Riječ je o investiciji u osnovnoškolske kapacitete koja je poput u prosincu završene osnovne škole Marina Držića, te ranije osnovne škole Lapac značajno sufinancirana iz dostupnih fondova Europske unije i drugih vanproračunskih izvora. Radovi na obnovi škole započeti su u lipnju prošle godine. Najveći dio radova unutrašnjosti zgrade proveden je tijekom ljeta, a prioritetno je bilo osposobiti što veći broj učionica do početka nove školske godine. Zamijenjeno je preko 1000 metara kvadratnih podnih ploha, izvedena je temeljna hidro i termoizolacija sukladno projektu, te su postavljene keramičke pločice i parketi. Uz neometano funkcioniranje nastave istovremeno su se odvijali radovi na demontaži starih i ugradnji novih otvora, radovi na cjelovitoj obnovi fasade i dijela krovišta. U cijeloj zgradi su postavljeni novi radijatori kao i nova rasvjeta u dijelu učionica, dvorani i manjem dijelu dvorišta, a sve u skladu sa standardom energetske obnove koja je završena prije ugovorenog roka u svibnju. Ukupna vrijednost projekta iznosi nešto manje od 8 milijuna kuna, a gradu su odobrena bespovratna sredstva Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja i Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije u iznosu od 64% od ukupne investicije. Radovi na sustavu oborinske odvodnje u ulici Kardinala Stepinca su pri samom kraju, no izvan predviđenih rokova. Radovi na sustavu oborinske odvodnje u ulici Kardinala Stepinca započeli su u listopadu prošle godine. Dogovoreni rok je 150 dana od uvođenja izvođača u posao, te bi projekt sada trebao biti u završnoj fazi. Spajanje same odvodnje je završeno, tamponiranje također u značajnom dijelu je završeno, ostao još manji dio, postavljaju se rubnjaci u ovom trenutku, također Hrvatski Telekom provodi svoje radove, dakle provođenje njihove mreže u suradnji naravno s gradom Dubrovnikom, a elektroinstalacije, prije je bilo poznato naravno da su one bile na stupovima, sad se stavljaju podzemno, postavljaju se novi kandelaberi, 2/3 kandelabera je već postavljeno, vrlo skoro će naravno i taj dio biti završen. Planirano otvaranje ulice je za početak svibnja, no radovi su se odužili. Dogodili su se i određeni vantroškovnički radovi, poput ovih izmještanja instalacija Hrvatskog Telekoma, na što nismo u samom startu planirali, i dijelom elektroinstalacija, tako da u konačnici sve će biti završeno negdje krajem svibnja. Oko 26. svibnja očekujemo početak stavljanja asfaltnog zastora, a onda naravno i oni fini radovi završetka. Prije izvođenja projekta ukupne vrijednosti od 20 milijuna kuna ulica je bila izrazito neprohodna, kako za promet, tako i za pješake, što bi se završetkom trebalo promijeniti. Sada će biti nogostupi, bit će naravno označena i parking mjesta za automobile, tako da vjerujem da će biti postignuti svi potrebni uvjeti za normalno hodanje pješaka s jedne strane, ali i normalan parking svim automobilima. Ulica će dalje nastaviti biti jednosmjerna kao što je to bila i prije. Dakle, uistinu vjerujem da će to biti jedna dobra, kvalitetna i uređena ulica. Sustav oborinske odvodnje jedan je od gorućih problema u gradu Dubrovniku. Planirani su projekti ulici Janka Bobetka te na Montovjerni, no zbog financijske situacije uzrokovane koronavirusom projekti su odgođeni. Imovinsko-pravni odnosi na Lapackoj obali, tvrdi gradonačelnik, su riješeni i sada se može ishodovati građevinska dozvola. Dakle, i jedna i druga faza će paralelno ići. Naravno da ćemo građevinski zbog sigurnosti ljudi i svega ići prvo s jednom fazom do sveučilišta. Kad se ta faza završi, onda ćemo se samo prebaciti na drugu fazu. Za ovo prvi dio je već ishođena građevinska dozvola, dobivena je sva uporabna potrebna dokumentacija za početak radova, samo treba osigurati naravno financiranje, a za ovu drugu fazu smo pri kraju ishođenja sve dozvole. Drago mi je da smo značajnim dijelom riješili i pitanje imovinsko-pravnih odnosa, ondje gdje smo se trebali malo povući, uvući i tako dalje, a zadržati cestovni koridor u punom profilu smo uspjeli i napravili. Grad Dubrovnik u postupku je prijave za europske fondove putem kojih bi se osigurala financijska sredstva.
Objavljivanje natječaja za izvođača radova planirano je u listopadu, a cijeli projekt Lapatske obale trajao bi 2,5 godine. Zbog epidemije koronavirusa uvedene su mnoge promjene, pa i tako i Dubrovačka zelena placa dobila svoju online verziju. Na Gruškoj placi danas je već malo življe. Nakon duge pauze, mnogi kupci jedva su čekali spenzu opet obaviti upravo ovdje. Ipak štandova je još uvijek malo i placa je još uvijek daleko od onoga kako je prije izgledala. Za sve kupce i prodavače sada postoji još jedno rješenje. I dok se život pomalo vraća na Grušku pjacu, izgleda kako će jedan dio kupaca spenzu ipak obavljati putem interneta i putem svojih pametnih telefona. Sanitat je pokrenuo internetsku platformu Dubrovačka placa s ciljem očuvanja lokalnog gospodarstva te olakšanja plasmana proizvoda OPG-ova i zahtjeva kupaca u novonastalim uvjetima. Sanitat je uz place koje im inače su jedan od core biznisa napravio i stranicu Dubrovačka placa kako bi se spojio seljake, domaće proizvode sa korisnicima i naših placa i korisnicima općenito. Na toj stranici se spajaju direktno OPG-ovi sa kupcima, te recimo novitet u toj stranici je ta što imate geolociranje, tako da točno vidite odakle dolaze vaši proizvodi koje ste naručili i geolociranje vas, tako da dobavljač točno zna gdje će dostaviti, na koji način sve ovo. Radi se o modernom rješenju za problem izazvan koronavirusom, a mnogi prodavači već su se upoznali s ovim sistemom. Pa dosta je ljudi to koristilo i zvalo me, stvarno dosta, nisam im mogla sve primiti jer je bilo prebukirano. Primila sam najviše svoje mušterije odovde, ovdje idem više od 20 godina na ovu tržnicu, imam tu svoj banak. Bilo je odaziva dobrih, ali malo je teško isto to jer ulice su uske, ljudi boje se izaći iz kuće, doneseš im naprag i tako. Ali dobro, to je bilo možda najteže za prvi 2-3 puta. Poslije smo se vozali, uštopali sa tim i dobro je. I ja isto radim na taj način i prodavam svoju robu online sve svojim starim mušterijama koji su mi prije bili i ja im sad online sve odnesem, dostavim i meni je to čak lakše i bolje nego ovako. Za mene bar. Ja vam to nijesam nikad i ne mogu ja to i brati, i nositi, i čistiti, i veživati, i usaditi, i posijati. Ja to ne mogu stizati. Ono ko ima, ko može, može, ja ne mogu. Sistem prijave na stranicu je jednostavan. OPG-ovi imaju besplatnu registraciju, uz par klikova i popunjavanje obrasca dođete do prijave na stranicu te se možete slobodno prodavati, odnosno slobodno kupovati. Kako doznajemo, kupci su se dobro snašli u online kupovini i brzo uče, tako da će ovaj način trgovine vjerojatno mnogima dobro doći nakon ovog kriznog razdoblja. Inicijativa Glas poduzetnika od vlade traži uvrštavanje 6 mjera u svibanjski paket pomoći gospodarstvu. O čemu se radi, donose Poslovne minute. Poduzetnici traže trajno ukidanje svih parafiskalnih nameta, uključujući uvođenje dobrovoljnog članstva u Hrvatskoj gospodarskoj komori i Hrvatskoj obrtničkoj komori, te Hrvatskoj turističkoj zajednici. Traže i trajno uvođenje plaćanja PDV-a po naplati, moratori na kredite do 18 mjeseci, ulazak sezonskih obrtnika i radnika u paket mjera, te dostupnost COVID-19 kredita malim iznajmljivačima. Glas poduzetnika poziva i na prestanak represije inspektora, ističući da državni inspektorat mora biti prvenstveno savjetodavno, a tek onda represivno tijelo, te da za sitne greške treba opominjati, a ne kažnjavati, uz razuman rok za ispravljanje greške. Poduzetnici traže i digitalizaciju i automatizaciju procesa i servisa poduzetnika i građana, te povećanje učinkovitosti i depolitizaciju pravosuđa. Iako će proći još nešto vremena dok ljudi budu mogli fizički sletjeti na površinu mjeseca, svi zainteresirani sada to mogu učiniti na internetu. Ljudi.
ljudi već stoljećima proučavaju mjesec, no tek su prije 50 godina dobili priliku i zakoračiti na taj prirodni zemljin satelit. Iako su otad znanstvenici pregledali cijelu površinu mjeseca, svi ti podaci nisu bili objavljeni na jednom mjestu. No United States Geological Survey odlučio prikupiti sve podatke o mjesečevoj površini i objaviti najdetaljniju kartu do sad. U suradnji s NASA-om i Lunar Planetary Institutom stvorena je jedinstvena geološka karta mjeseca, koja će, kako objašnjavaju, biti temeljni dokument za buduće ljudske misije na mjesecu. Takva karta predstavlja neprocjenjiv alat za međunarodnu znanstvenu zajednicu, ali izvrstan alat za edukatore i široku javnost. Ova je karta kulminacija projekta koji traje desetljećima, pruža neophodne informacije za nove znanstvene studije, jer spaja informaciju o istraživanjima objavljenima na određenim područjima na mjesecu s ostatkom površine planeta. U sljedećim danima očekuje nas nastavak promjenjivog vremena. Vremenska prognoza. Do kraja dana promjenjivo oblačno i nestabilno. Mjestimice će biti kiše i pljuskova praćenih grmljavinom uz jugo. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 17 i 22 Celzijeva stupnja. Lapad 16, Gruži, Župa Dubrovačka 20, Mokošica 19, Gruda 22, te Cavtat i Gorica 18 Celzijevih stupnjeva. Korčula i Vid 21, Vela Luka 22, Mljet 17, te Lastovo, Ploče i Metković 20 Celzijevih stupnjeva. Sutra djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku, puhaće umjereno, mjestimice i jako jugo i jugozapadnjak. Najniža temperatura zraka od 12 do 15, a najviša većinom između 18 i 22 Celzijeva stupnja. U petak i subotu posvuda su mogući izraženiji pljuskovi s grmljavinom, puhaće umjereno, povremeno i jako jugo i jugozapadnjak. Temperatura zraka od petka u manjem padu. Biometeorološke prilike bit će razmjerno nepovoljne u cijeloj zemlji, pogotovo kod nas na Jadranu. Nestabilna atmosfera i užina mogu kod meteoropata pridonijeti slabijem raspoloženju, umoru, razdražljivosti i glavobolji. Tegobe od kojih inače pate kronični bolesnici bit će pojačane vremenskim utjecajem, pa im se preporuča izbjegavanje suvišnih napora. Bilo je to sve u vijestima Libertas televizije, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz naš program. Čitajte i Libero portal i Glas grada u online izdanju. Vidimo se sutra na istom mjestu u isto vrijeme.